Dobar vam dan, gledate vijesti Osječke televizije. U središtu Višnjevca uskoro će biti izgrađena nova tržnica. Parcelu na kojoj će biti realiziran spomenuti projekt jutros su obišli predstavnici grada. Izgradnja nove tržnice u centru Višnjevca opravdana je obzirom na broj kućanstava te na udaljenost tržnice u Osijeku, pojasnio je član gradskog poglavarstva, inače Višnjevčanin Josip Marković. Zemljište na kojem će se graditi nova tržnica u vlasništvu je grada Osijeka. Opća skupština UN-a 2005. godine proglasila je 4. travnja Međunarodnim danom svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći protuminskom djelovanju zbog ogromnih humanitarnih i razvojnih problema koje uzrokuje prisustvo mina i eksplozivnih zaostataka rata uz dugoročne socijalne i ekonomske posljedice za stanovništvo. No, Hrvatski centar za razminiranje od 2002. godine organizira i akciju Travanj mjesec zaštite od mina. Republika Hrvatska jedna je od 70 zemalja u svijetu koje ne mogu slobodno raspolagati svojim teritorijem jer se 950.000 četvornih metara još uvijek nalazi u kategoriji minski sumnjivog prostora. Jedna od najugroženijih županije jest i naša, Osječko-baranjska. Osječki je trg Ante Starčevića danas zalepršao u duhu proljeća. Žamor brojnih posjetitelja pokazatelj su vedrine koja je zavladala u popodnevnim satima na manifestacijama šarana jaja bojama grada i cvjetni korzo. Za svakog se našlo ponešto. Posjetitelji su mogli uživati u pjesmi i šarenilu povorke učenika osnovnih škola. Manifestacije su po 10. put privukle čak 53 udruge koje njeguju tradicionalnu baštinu i običaje koji su naši djedovi i bake ritualno pripremali u dane korizme te za sam Uskrs. Naravno, pisanica kao najveći motiv bila je središnja figura priredbe. Hrvatska demokratska zajednica održala je tribinu u Donjem gradu u prostorijama NK Olimpije te upoznala građane sa svojim realiziranim i planiranim projektima u ovom kratkom vremenu od kada Hrvatska demokratska zajednica participira u gradskoj vlasti, ali isto tako čelni ljudi HDZ-a iz prve ruke upoznali su se sa potrebama građana Donjeg grada. HDZ-ovi čelnici tako su prikupili informacije koje se tiču Donjog građana, a s druge strane u ime HDZ-a predsjednik gradskog odbora stranke Dragan Kovačević iznio je svoja mišljenja i stavove o tome kako učiniti život u gradu boljim. Odabirom koalicije HDZ-a, HSP-a i HSU-a na predstojećim izborima, rekao je Kovačević, daje se jamstvo uže suradnje s Vladom Republike Hrvatske te ubrzani gospodarski rast u gradu Osijeku i županiji Osječko-baranjskoj. Sigurno do škole naziv je edukativne akcije koja je jutros održana u Bilju. Organizator, predstavnici policijske postaje Beli Manastir, akciju su upriličili na improviziranom poligonu osnovne škole na kojem su učenici drugih razreda prikazali svoju spretnost u vožnji biciklom. Svim su klincima uručena priznanja te su na poklon dobili i biciklističke kacige. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivo na oblaku, a ujutro mjestimice i maglu. Vjetar slab, jutarnja temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna uglavnom između 17 i 22 Celzijevih stupnjeva. Idealno vrijeme za nedjeljnu vožnju biciklom ili primjerice šetnicu.